Evo ga, u ovom drugom predavanju vezanom uz kiparstvo, suvremeno kiparstvo danas u Hrvatskoj i svijetu, obratit ćemo pozornost na nastavak uvodnog dijela koji nas vodi u moderno kiparstvo. Prošli put smo razgovarali o Marcelu Duchampu i njegovom pogledu na umjetnost koji je promijenio čitavu paradigmu gledišta, što je to umjetnost, što određuje umjetnost. Isto također na njegovom razgovoru smo mogli isto i primijetiti njegovu tezu da sam umjetnik proglasom rada umjetničkog daje mu umjetničku vrijednost, znači da time rad biva lišen svih vanjskih utjecaja kritike u smislu da ona određuje što je djelo umjetnosti, a što ne. Naravno, ta paradigma nije svuda prihvaćena i ovisi o kojoj sferi umjetnosti i dalje je slavana i nadograđivana. Stoga, evo, počinjemo ponovo sa ovim mojim klasičnim uvodom, a to je kako smo došli do ovoga, kako je povijest umjetnosti kroz sve svoje etape razvitka došla od jednog kanonski razrađenog područja umjetničke djelatnosti do jednog izuzetno neodređenog, je li umjetnost time postala neshvatljiva svojim gledateljima, je li ona postala neshvatljiva pa sama i sebi, je li postoji danas ikakav kanon ljepote, kanon visoke estetike ili općenito kanoni kao određena pravila u sferi umjetnosti. Još jedan put se okrećemo kroz pitanje tog dijela Fontane kojeg je Marcel Duchamp potpisao kao Ermut 1917. i predstavio ga široj publici i time uvevši novu sferu, a to jest ready-made kao dio umjetnosti. Ready-made smo rekli da je predmet svakodnevne upotrebe, postavljen umjetnički kontekst, postaje samo djelo umjetnosti i to će svakako igrati veliku ulogu u suvremenoj i postmodernoj umjetnosti, jer čitave generacije umjetnika koristit će ready-made kao način svoje likovne komunikacije sa gledateljima, a kao i sa samima sobom, to jest klasičan način umjetničke komunikacije općenito. Drugog koga ću spomenuti je Raoul Hassmann, a to jest mehanička glava. Radi se također o ready-made-u. Ono što je kod ovih prvih ready-made-a zanimljivo, a i kasnije će biti također dilema što je to ready-made. Je li to sam predmet koji je uveden kao predmet umjetnosti ili može biti također instalacija sačinjena od nekoliko predmeta. Pa tako u ovom svom radu autor uzima nekoliko komponenta iz svakodnevne upotrebe, postavlja ih zajedno u jedno dijelo umjetnosti, to jest stavlja ih u zajedničku kiparsku kompoziciju, čime ona postaje zasebnim dijelom umjetnosti. U ovom slučaju on se bavi onom tematikom koja je u tadašnjem ranom 20. stoljeću bila jedna od znanosti na granici sa znanstvenom fantastikom, a to je pitanje robota, mehaničkih tijela. Danas također naša znanost, pa tako i umjetnost, se voli zanimati uz slična pitanja, samo što u suvremenoj sferi znanosti i umjetnosti pitanje robotike je svedeno na pitanje umjetne inteligencije, to jest razine do kolika umjetna inteligencija može postati prije nego što razvije vlastitu svijest i može li ta svijest također biti pandan onoj ljudskoj. To jest, može li stroj načinjen kao ultimativni proizvod čovjeka, dijete čovjeka, postati čovjekom. Kako te stvari nama danas zvuče jako suvremene i izuzetno znanstveno fantastične, evo zanimljivo je da je umjetnost napose 20. godina ranog 20. stoljeća upravo promišljala o toj problematici, tad su i pisana prva veća dijela, imamo čak
i čitave filmove koji su nastajali sa tom tematikom. I svakako evo, ovo je jedan od najboljih primjera ready-made-a koji se bavi upravo tom temom mehanike. Avangardni pokreti koji počinju svakako sa Dadom kao najradikalnijim pokretom i Marcelom Duchampom utjecat će na razvitke i mnogih drugih. Govorili smo već o Konstantinu Brankušiju kao preteči kubizma. On u sebi naravno ne pokazuje samo kubističke afinitete, već određene mjere i drugih stileva. Ovdje je jedan njegova glava koja će itekako utjecati na kasnije suvremene postmoderne oblike. Ovakva vrsta umjetničkog promišljenja imat će primjerice utjecaj na naše znamenitog kipara Vojna Bakića, koji će sličnim načinom oblikovati vlastite kiparske forme. U tom pogledu kubizam nije uvijek bio samo razvijen da progovara kroz kub, nego upravo tu simplistički način dekonstrukcije ljudske anatomije na njezine geometrijske sfere. Već ranije, jučer spomenuti Brankušijev poljubac, koji je ništa drugo doli bila njegovo maži ili korištenje Rodenovog poljubca kao načina komunikacije sa publikom u jednoj sferi lišenosti, viška, svedene na onaj minimum koji nam pokazuje taj zagrljaj konačni samog poljubca. Znači, radi se o maksimalističkom simbolizmu i time jednom pogledu koji ostvaruje gledatelju način da on promatra skulpturu kroz njezinu stilizaciju i kroz tu stilizaciju popunjavaju se područja koja su lišena izbacivanjem onog što umjetnici te sfere nazivaju viškom, bilo ornamentike, viškom onog realnog i onog realističnog. Još jedan primjer kubističke skulpture i kubističkog kipara je svakako Aleksandar Archipenko, koji je izuzetno poznat po svojim siluetama, to jest prikazima akta, koji je sveden na njegovu osnovnu geometrijsku formu. Ovdje ljudski akt nije bitno da nam pokazuje suptilnost detalja. Ono nas uči da ga promatramo kroz dvije stvari. Prvo, anatomiju svedenu geometriju, što smo ranije spomenuli, različiti geometrizirani prostori i dijelovi tijela koji nam opisuju samo ljudsko tijelo. A drugo jest gledanje suštine pokreta čovjeka kroz lišavanje ga onog nepotrebnog. Ova silueta nam pokazuje ništa drugo nego odraz anatomije i onog što se u klasičnom kanonu slikarstva, akademizma uvijek vježbalo, a to jest promatranje anatomije kroz samu sferu umjetnosti, kroz geometrijske predmete i time oni bivaju osnovna forma, znači ono što se koristilo u akademističkom slikarstvu kao sredstvo građenja konstrukcije same slike, ovdje postaje ultimativno najvažnija forma slike i predmeta i time nam autor pokušava pokazati odraz ljudskog tijela kroz konstrukt ljudski, a to jest geometriju. Naravno, jedan od najpoznatijih prvijenaca kubističke umjetnosti, iako poznati nam je po slikarstvu, svakako je i u kiparstvu dao svoj doprinos, to je Pablo Picasso. On je uzimao maksimalno kubizam do svojih granica. Često ljudi krivo opisuju Picassa kao oca kubizma. On svakako nije otac kubizma, niti je bio među prvim kubistima u smislu da
je bio preteča kubizma ili utjecao na stvaranje kubizma. No on je najveći predstavnik tog stila. On ga uzima maksimalno do krajnjih granica i svakako biva ikonološki najveći predstavnik kubizma u smislu njegove vidljivosti, u smislu njegove poetičnosti, u smislu njegove smislenosti. Znači on koristi kubizam ne samo kao formu, stilsku formu izražavanja, nego uistinu taj stil dovodi do svog maksimalnog vrhunca. On progovara u pizmu ne samo kroz konstrukciju same skulpture, već i koristeći tada nove doseke, posebice pošto je i prijateljovao i pratio tadašnje trendove umjetnosti, pa tako i Duchampove poglede na umjetnost, tako on uzima dva elementa običnog bicikla, spajajući ta dva elementa, tvori skulpturu koju naziva bik. Kasnije će ga optužiti osobe da je kopirao nekoliko umjetnika koji su to sami napravili. Picasso je često bio optuživan kao umjetnik za plagijatora. Na to on je i sam odgovorio, da parafraziram ga sada u malo općem smislu, a to jest da nije bitno tko je nešto stvorio, nego je bitno tko je nešto proslavio. Znači, po njemu, ako neko tvori nešto, nije važno što je u tome prvi, nego je bitnije onaj koji će to dovesti do svog vrhunca. Tako da je Picasso izuzetno bio notoran kao umjetnik po pitanju, možda nećemo sad koristiti riječ plagijata, iako bi mogli, no idemo biti malo suptilniji po tom pitanju, pa nazvati ga u smislu njegova uzimanja uzora u drugim kolegama. Tako da evo jedan i njegov doprinos tom području ili bolje rečeno načinu likovne komunikacije kroz ready made, gdje evo ga uzima jednu uistinu španjolsku nacionalnu temu. Za one koji ne znaju, bik je nacionalni simbol Španjolske, postoje čak i zastave i grbovi sa bikom koji se smatraju ono što bi nazvali subnacionalnim simbolima, i kao takav za njega taj bik predstavljen kroz dva simbola biva jednim od iskonskih znakova njegovog španjolstva. Ovdje je on sveden na elementarnu formu gdje mi asociramo postojanje bika kroz predmet koji to svakako nije. I ako se sjetite, oni koji su sudjelovali na predavanjima vezanim u slikarstvo, kada smo se osvrnuli na znameniti rad na kojem je pisalo "Ovo nije pipa" i nacrtana pipa, naravno rad nadrealizma, i u tom smislu ovo nije bik, ali Picasso nam daje obrnutu perspektivu same tematike i kaže ovo jest bik. Dva predmeta koji su uzeti od bicikla, ali spajanjem njih čini nam se asocijacija koja nam dolazi od našeg ljudskog psihičkog poimanja prirode oko nas, a to jest da vežemo određene oblike u prirodi uz nama poznato, i time ovo jest bik, jer naš mozak to kroz asocijaciju percipira kao bik, i stoga ovo je bik. U stilskim razvojima 20. stoljeća jedan od najzanimljivijih stileva svakako jest onaj futurizma. Naprosto, ljudi su bili opčinjeni naglim usponom tehnologije. Mi moramo uzeti u obzir da nakon prestanka velikih industrijskih revolucija krajem 19. stoljeća, kada biva posljednja veća, u 20. stoljeću upravo otkriće i korištenje zrakoplova, do tad neviđene brzine putovanja, posebice vlakom, automobilom, automobili postaju sve češći. Moramo se sjetiti
i poznate industrijske trake od Forda koja je omogućila da taj model postane prvi automobil koji je dostupan široj javnosti, to jest širom puku, i to dovodi do velikih društvenih promjena. Odjedanput se gradovi grade sa širokim cestama, avenijama, bulevarima, upravo kako bi zadovoljili tu potrebu prometa. Taj promet nam daje naprosto pogled brzine. Ljudi su opsjednuti tada, ne kao što su u 19. stoljeću bili opsjednuti parom, koja je bila pogoniteljem i industrije i putovanja, tako su ovdje čistom pokretnošću, mogućnostu da čovjek danas putuje zrakom, kopnom i morem, što je bilo nezamislivo tisućljećima naših predaka. I ovdje Umberto Occhioni nam pokazuje ništa drugo nego siluetu čovjeka u njegovom pokretu. Ovdje nije bitna osoba koja je portretirana, jer mi ni ne možemo prepoznati osobu koja je portretirana, naprosto ona je lišena svake ljudskosti. Ovdje je stiliziran ljudski pokret, njegovi mišići, njegova kretanja, i bez obzira koliko apstraktno nam na čast izgledalo to u ovoj skulpturi, ona nam pokazuje ono što je elementarno bitno za taj rad, a to jest dinamiku ljudskog pokreta. Znači, ovaj rad ne prikazuje čovjeka, on prikazuje pokret. I u tome, evo možemo pogledati iz drugog kuta, u tome je ovaj rad uistinu na veleban način pokazao esenciju futurizma, a to jest pogleda u budućnost kroz tehnologiju i njegovo poimanje u tadašnjem dobu pred Drugi svjetski rat i za vrijeme Drugog svjetskog rata. Kada smo govorili o temi neželjene, degenerične ili entartete kunst, koja je nepravedno uzela posebice njemački ekspresionizam, uzeli smo spomen jednog njemačkog slikara i grafičara Noldea, koji je i sam podržavao Hitlera i njegov režim, da bi na kraju postao njegova žrtva, tvrdeći da je njemački ekspresionizam jedna nacionalna, njemačka, čista i arijevska umjetnost, da bi trebala biti predstavnicom njemačkog umjetničkog pokreta poslije Prvog svjetskog rata. To su vidjeli i mnogi visoki nacistički dužnosnici. Svakako trebamo spomenuti i Alberta Špera u tom pogledu. No, kako je sve bilo podređeno Hitlerovoj volji, volji jedne osobe koja je voljela umjetnost, no nije ju razumjela, osobe koja je htjela biti umjetnik, ali nije to nikad mogla, nije to mogao postati. I od tud je došlo njegovo radikalno prekidanje sa onim stilevima i pokretima koji su upravo bili kvalitetni i mogli Njemačku gurnuti na vrh svjetske umjetničke scene. Nažalost, život Ernsta Barlaha je jako tužan. On je bio kipar koji se bavio strahotama Prvog svjetskog rata. I on nije mogao ni drukčije kroz svoju umjetnost progovarati o ratu negoli kroz ekspresiju. Jer naprosto vidjeti, doživjeti industriju klanja, kako se nazivao Prvi svjetski rat, kao prvi uistinu industrijski svjetski sukob, gdje jedna strojnica bi pokosila stotine i stotine ljudi pred vama, gdje bi tisuće ljudi jurišalo pred te strojnice, gdje topovska baraža bi desetke tisuća ljudi u samo svega nekoliko sekundi lišila njihova zemaljskog postojanja. U takvoj industrijskoj strahoti ekspresionizam biva uistinu
opravdan umjetnički opis i pogled na te strahote rata. I u samoj estetici Barlah je bio vrhunski umjet. To neće sporiti čak ni najveći zagovornici realističke škole. On je prikazivao i tekako zanimljive i nacionalne teme, sakralne teme, društvene teme. Ovdje je Magdeburški spomenik, upravo posvećen tim ratnim godinama 1914. 15. 16. 17. i 18. gdje možemo vidjeti strahote rata prikazane u tome od onog vojničkog, čvrstog, časnog, sve do onog prožetog smrću, strahom, bojaznosti. Možete vidjeti u samom dnu skulpture prikaz te gas maske, nešto što je užasavalo ljude, a to je to kemijsko ratovanje koje je maksimalno upotrebljeno u Prvom svjetskom ratu i nakon toga nikada nije u tolikoj količini, gdje tisuće ljudi su stradali, neki smrtno, neki postali invalidi, gdje je bilo nezamislivo da čovjek čovjeku suborcu nije mogao vidjeti niti u rovovima lice, život u blatu, u smradu, u krvi, u znoju. I naravno da ekspresionizam biva jedan od jačih umjetničkih pravaca koji će moći prikazati te ratne strahote koje nisu mogle dobiti alegoriju jer u njima nije bilo ničeg veličanja. Jer kako može čovjek veličati takvu strahotu koja je još ljudima bila u osjećaju. Njemu je nakon 33. kada nacisti dolaze i kada se koncipira izložba Entartete Kunst degenerične umjetnosti, njemu je zabranjen rad. Ne samo izlaganje, nego mu je zabranjeno bilo kakvo umjetničko stvaranje. Umjetniku koji gleda na umjetnost kao na poziv, nešto što je neodvojivo od njegovog bitka postojanja, zabraniti da išta stvara umjetničkog je osuda na smrt. I on upravo zbog tih progona kojeg je doživljavao, preminuo je 1938. godine uistinu u katastrofalnom stanju. Znamo za Emila Noldea da je skrivao svoje crteže ispod parketa, znači osoba koja je veličala nacistički režim, postala je žrtva nacističkog režima upravo zbog tog nerazumijevanja umjetnosti. Sam ekspresionizam svakako ne pripada u Entartete Kunst i sigurno Barlah i Nolde i drugi nisu primjeri koji bi trebali se vezivati uopće uz postanje takve riječi. Oni su bili velebni umjetnici i odala im se određena počast nakon Drugog svjetskog rata, primjerice njegov viseći anđeo kojeg možemo sada vidjeti. On je izložen napokon u crkvi, radi se o jednoj dubokoj, sentimentalnoj, vjerskoj tematici, jer umjetnik je bio izuzetan portretist ljudskog osjećaja i to je svakako činilo njegove skulpture jednim od najjačih predstavnika ekspresionizma u opisivanju strahota Prvog svjetskog rata. Iz sfere ekspresionizma i dolaska nacista na vlast 1933. moramo isto uzeti u obzir u Rusiji dolazak boljševika na vlast 1917. Mnogi ne žele ta dva totalitarna sustava dovoditi u isto gledište, što smatram da je izuzetno nepravednim, jer ako kritiziramo nacističku stranu koja je na loš način progovarala umjetnosti, moramo biti svjesni da je isto to se događalo i u SSSR-u, koji je u početku imao također jaku avangardnu struju koja je progovarala kroz svoje radove, da bi posebice za vrijeme Staljina došlo do progona, gotovo progona tih umjetnika, naprosto odbacilo ih se, preuzeo se jedan socrealistički stil, gdje je realizam doveden do lakrdije. Ono možda jest tehnički dobro izvedeno, ali duhovno je lišeno umjetničkog bitka
isto kao što su neki radikalni pokreti i zaokreti umjetnosti kroz svoje radikalizme i odbacivanje kanona lišili se umjetničke konstrukcije i umjetničke dubine, onog što bi nazvali umjetničke duše, pa tako i ti realizmi unutar totalitarizama svakako čine isto. Ovdje možete vidjeti Arna Brekera kako portretira Alberta Špera. Ono što je jako važno kod tog stila kog možemo nazvati herojski realizam, jest da je on izuzetno moderan. Hitler je htio da ti svi stilevi umjetnosti se vrate na 19. stoljeće kao da nisu doživjeli nikakvu promjenu poslije toga, što je pomalo suludo, jer isto tako samo naše društvo ne može se vratiti u jednu povijesnu točku i zanemariti. Mi da se vratimo u 19. i recimo mi da se vratimo u barok i počnemo koristiti samo barok kao način progovaranja, mi bi morali i razmišljati kao osobe iz vremena baroka. Ako bi se umjetnici morali lišiti doba kojeg žive, onda bi svakako i druga područja. To bi bilo jednako suludo kao tražiti doktora u medicini da se liši suvremene tehnologije, da ne koristi nikakva sredstva za uspavljavanje, nego eto uzme pilu i amputira ljude kako je bilo klasično u vremenu do 19. stoljeća. Stoga je pomalo ironično da sam Hitler je gurao taj realizam, ali njemački umjetnici su mu ponudili nešto drugo. Taj realizam jest monumentalan, on jest realističan, no on je izuzetno moderan stil. Umjetnici 19. stoljeća nisu ovako radili. Oni da su vidjeli te radove i većina njih starijih koji su to doba bili, smatrali su to nevještim načinom. Jer sam herojski realizam, jednako kao i u Italiji, to jest fašističkoj Italiji, kada nastaje racionalizam, isto kao što na našem prostoru nastaje takozvani jugoslavenski stil po kojem je Meštrović pozvan, ili monarhofašistički jugoslavenski stil, oni reduciraju klasičnu formu. Oni ju skidaju ornamentike. Oni su i dalje pod utjecajem radikalnih zaokreta ranog 20. stoljeća. Primjerice, Adolf Loos u arhitekturi je napisao djelo Ornament i zločin, čime je osudio ornamentiku i tražio njezino lišavanje. Iz toga sve zgrade, posebice od 1920. do danas, su lišene ornamenata. Isto taj herojski realizam lišava ornamenata. Ako mi vidimo arhitekturu nacističke Njemačke, ona je lišena ornamentike, ona je svedena, ogoljena, praktički najbolji opis nje možemo nazvati kao ogoljen klasicizam. Oni uzimaju klasičnu formu, ali ogoljevaju, što je jedan radikalni modernistički pogled. Stoga isto i kritičarima tih stileva, poneprije zbog naravno ideološke oznaka, valja napomenuti da sami i nacisti i fašisti i komunisti nisu bili imuni na vrijeme u kojem žive, te stoga i herojski realizam i racionalizam u Italiji i jugoslavenski stil u Kraljevini Jugoslaviji bivaju modernističkima, prihvaćaju modernističke teorije, no naglo, posebice u Njemačkoj, zbog utjecaja direktno Adolfa Hitlera, prekidaju svoj odnos sa drugim stilevima 20. stoljeća, a to su apstrakcija, ekspresionizam, avangarda i tako dalje. Evo, možemo vidjeti u ovoj skulpturi Arna Brekera koji se naziva Poziv, znači ona prikazuje mušku formu koji su ojačani elementi muskuliteta, znači ojačani su mišići, ruke su povećane puno veće nego što su
vrat je puno više izdužen. Znači, ovo nije realističan prikaz čovjeka, niti je bit to oponašanje realizma u herojsko realizmu. Ovdje je bit jačanja onog što bi nazvali herojske, junačke forme u osobi, njezinog povećanja. Time, jačanjem tih ljudskih anatomskih atributa, dolazi do simbolizma koje nam govori kroz te atribucije. Ovaj rad poziv, govori o pozivu domovini, pozivu službi, pozivu naciji. Osoba koja je u sjedećem ili položaju, ali ipak jednako napeta, kao da je spremna ustati, sa muskulitetom torza, ne toliko razvijenim, ali jakim rukama i nogama, ona odiše osobom koja je spremna ustati i pokazuje ono što bi nazvali unutrašnjo-vanjskom jačinom, što jest dio ideologije tadašnjeg nacionalsocijalizma, a to jest građena na negdašnjoj filozofiji Nietzschea o Übermenschu, čovjeku koji nadilazi samog sebe i time nadilazi Boga, to jest ubija Boga ili u smislu Nietzschea ubija okove svoje ograničenosti i postaje nad čovjekom, što je bila jedna od temeljnih tumačenja same nacističke umjetnosti, a i isto filozofije koja je svakako se kretala uz tu ideologiju. Ovdje je rad koji je bio ispred, ako se ne varam, ispred same Reichskanzlerai ili kancelarije Adolfa Hitlera, ona se zove Die Partei ili stranka. Znači, ovaj rad, da nema taj naziv u sebe, teško bi bilo tko od nas mogao povezati sa nacističkom strankom. Naprosto uzima se klasična forma, antička koju nazivamo grko-rimsku klasičnu formu, stavlja se baklja, znači on je svjetlonoša, bakljonoša, on je nositelj pojma te revolucije, te ideje, baklja je simbol ideje, on je prikazan kao Übermensch, nadčovjek, čovjek koji je nadišao okove samoga sebe, i ovo biva ono što bi nazvali kiparskim zaokruženim simbolom jedne ideologije. Kada završimo čitav ovaj aspekt vezan uz ideologiju 20. stoljeća, dotaknut ćemo se same javne plastike i toga jel mi možemo dijelo umjetnosti odvojiti od ideologije. Jer uopće je neupitno da je ovo dijelo vrhunsko dijelo umjetnosti. Arno Breker i poslije Drugog svjetskog rata je bio priznat kipar i umjetnik. No, pitanje onda glasi, jel može umjetničko dijelo stvoreno za ideologiju, stvoreno pod ideološkim uvjetima javne plastike, izloženo kao simbolom veličanja jedne ideologije, jer ono može biti rasterećeno ideološkog pečata. I sad možemo usporediti, i par puta ću odvrtiti sve slike, primjer tog herojskog realizma nacističke umjetnosti i dijela koja je prikazivao naš poznati kipar Ivan Meštrović. Naime, ovo je rad poznati u Beogradu, izložen, a zove se Pobjednik. Iako je njegova protna alegorija trebala biti drugačija, on ovdje prikazuje figuru onog što je Meštrović prikazivao kao jugoslavenski Übermensch ili nadčovjek, dinarski tip Jugoslavena koji gleda prema zapadu, to jest gleda prema hrvatskim krajevima, i time on simbolizirao kraj Prvog svjetskog rata gdje Srbi oslobađaju Hrvate u smislu onoga što je bila srpska ili velikosrpska ili velikojugoslavenska ideologija, prikaza Srba kao pjemonda slavenskih naroda koji oslobađaju Hrvate i Slovence okova habsburške vlasti, što je naravno povijesna netočnost, idiotarija, no umjetnost u službi ideologije progovara svakako kroz simboliku
veličanja tih ideoloških pogleda i smjernica. Za Meštrovića znamo da je bio član Jugoslavenskog odbora, izuzetno agilan umjetnik, kvalitetan umjetnik, po meni nije u kvaliteti jednog Rendića, ali svakako u toj eri on biva najvećim jugoslavenskim kiparom u povijesti, što je isto bio jedan način propagandiziranja njegova djela, a to jest da se Meštrović popularizirao kroz jugoslavensko veleposlanstvo, uvijek ga se predstavljao kao ultimativnog prikaza jugoslavenskog kipara, pa čak i taj njegov stil koji je imao i druge umjetnike unutar sebe je nazvan jugoslavenskim stilom. Gotovo nema veće razlike između jugoslavenskog stila i primjerice herojskog realizma nacističke Njemačke. On je bio isto jedan od izlagača jugoslavenske izložbe u nacističkoj Njemačkoj, no sam u svojim djelovanjima progovara kroz tu klasičnu formu koju lišava viška, to jest ogoljava, no valje i napomenuti da ima jedan lokalni spoj koji to čini zasebnim regionalnim stilom, a to jest on dodaje jedne od osnovnih elemenata i jugoslavenske ideologije i jugoslavenskog pogleda, a to jest kako Jugoslavija naprosto nije imala iza sebe povijest tisućljetnu kao što je recimo imala Hrvatska, kao što je imala Mađarska, kao što je imala Austrija, niti imala taj plemički kontinuitet, onda se to uzima kao zemlja kršnih, radnih seljaka i počinje se gurati taj kršni seljački arhetip kao osnova nacionalnog identificiranja. U tom smislu Meštrović portretira gorštake, što jačih, tvrđih, izražajnih crta lica, dovodi ih do triumfalne forme tog herojskog realizma i time ih zaokružuje u jedan zaseban stil. Evo ovdje možemo vidjeti konjičku bistu, inače u kiparskom smislu bar do 20. stoljeća, danas to više nije toliko često jer naprosto konj više nema toliku ulogu i značenje kod nas, eventualno ima u Sjevernoj Koreji gdje se i dalje prikazuje u totalitarnom duhu, no konjičke skulpture bivaju jedna zasebna tematika, jedno zasebno područje kiparske plastike, posebice kiparske javne plastike. Ovdje je njegov spomenik, to jest koji je trebao biti kolosalni spomenik više mitskog lika, a to jest Kraljevića Marka, i ovdje možemo vidjeti kako unutar te sfere lišavanja klasične forme, ali sa jako naglašenim mišićnim elementima, lice je pretvoreno u tvrde gorštačke dinaritske ili dinaroidske crte, i to biva ono što možemo zaokružiti osnovnom definicijom takozvanog jugoslavenskog stila. Isto, ako ste pratili događanja u svjetskoj umjetnosti, možete vidjeti i problematiku vezanu uz trenutno Meštrovićeve Indijance koji se nalaze u Chicagu i unutar cijelog tog pokreta koji traži da se javna plastika koja iza sebe ima društveno neprihvatljivu ideologiju ili pogled makne iz javnog prostora. Rekao bih, dupla ironija je sada taj pokret u SAD-u vodi od umjerene do radikalne lijeve struje koja vodi takav narativ, no ono što je zanimljivo, u Hrvatskoj upravo i ta lijeva struja koja vodi također jedan sličan narativ, možda možemo reći licemjerno, kaže zašto to rade, pa Meštrović je ovakav, onakav. Meštrović kao umjetnik je bio izuzetno ideološki obojan umjetnik, on je bio dvorski umjetnik, on i prije toga što je postao umjetnik dvora Karađorđevića i uvijek se bazirao uz narudžbe državne vlasti, on je bio jako
kao mlad jugoslavenski revolucionar i po svom smislu ova plastika, iako triumfalizira Indijance, ona ih zbog crta lica ridikulizira u određenoj mjeri, da ovaj rad jest u tom kontekstu čitavih pokreta koji nalaze iz ovog nedavnog BLM pokreta i tog cijelog preokreta pogleda američke ideologije radovima koje treba ukloniti. Ja se mogu složiti u tome da unutar opisne sfere koju oni nude za Meštrovića valja jednako to što valja i za druge autore. No po meni iskreno taj čitav pokret jest pogrešan sam po sebi. Smatram da nije utemeljen na objektivnim, povijesnim i ideološkim činjenicama, pa tako da bi imali i svoj odsjek u umjetničkima, a ono što možemo isto i otvoreno razgovarati jest i sam pogled na javnu plastiku i ideologiju. Ja smatram da svako društvo ima pravo krojenja svojih ideoloških pogleda i ako jedno društvo smatra da određeni ideološki ili svjetonazorski pogledi nisu dio tog društva i ne odcrtavaju, imaju pravo krojiti javnu plastiku svog društva. Primjerice, ako jedno društvo prolazi proces denacifikacije, ono ima pravo maknuti iz javnog prostora spomenike koji idealiziraju nacizam. Isto tako društvo koje prolazi dekomunizaciju ima pravo maknuti spomenike koji ne samo asociraju, nego promiču komunizam, pa tako i u ovom sustavu SAD-a, iako se s njim ne slažem svjetonazorski, ali oni imaju opravdanje sami odlučivati o svom javnom prostoru i u tom pitanju je jako licemjerno da određene struje u Hrvatskoj nameću svoje mišljenje o tome kako jedno društvo ima određivati svoju budućnost i tu smatram da svako društvo, svaki narod, svaka država ima svoju autonomiju i svoje pravo da upravo odlučuje o svojoj budućnosti i o svom svjetonazoru i time o pitanju javne plastike. Svakako i smatram da mi trebamo razlikovati umjetničku vrijednost spomenika. Iz toga uvijek sam za to da spomenici koji imaju izuzetno teško obilježeno ideološko značenje trebaju biti postavljeni uz poseban narativ koji će objašnjavati to. Primjerice su dobri primjeri u istočnoj Europi, a kao također i u Njemačkoj, gdje su napravljeni parkovi spomenika komunizma ili parkovi sa spomenicima Arna Brekera, gdje vi imate povijesni narativ koji vam opisuje sam događaj i time gledatelj ne dolazi u mogućnost suptilne ili otvorene glorifikacije jedne ideologije koju to tadašnje društvo ili sadašnje društvo smatra neprihvatljivom za svoj sam bitak. Stoga i po pitanju Meštrovića, kojeg sad mnogi u Hrvatskoj prikazuju kao žrtvu, on jest žrtva tog pokreta, ali on jest i žrtva svoje ideologije, jer on upravo promičući te svoje ideale jest doveden do tog čina da ti ideali nisu dobrodošli u jednom suvremenom društvu kako sebe koncipira SAD i s trenutnačnim ideološkim nazorom i stoga jest opravdano ukoliko oni to žele ukloniti da imaju potpuno pravo i da mi tu kao narod iz Europe ne bi trebali odlučivati o tome, već bi se trebali okrenuti pitanju ka javnoj plastici u Hrvatskoj i onome što smatramo da je u redu ili nije u redu, jer se idemo držati toga da ćemo vraćati plastiku, da ako ideologija, ideološki spomenici mogu biti dio našeg javnog prostora, to jest neželjene ideološki spomenici, onda se možemo i otvoreno postaviti pitanje hoćemo li vraćati spomenike iz Drugog svjetskog rata, iz Prvog svjetskog rata ili ćemo, kako se zove, sve maknuti iz prostora javnog prostora. Naprosto ne može ni jedno društvo se zvati
antitotalitarističko, a imat određenu simpatiju prema jednom vrsti svjetonazorske vlasti. Evo, možemo dalje. Ovo je jedan nepoznatiji reljef, možda za starije osobe, ali ne vjerujem da su nam na Zoom predavanju, jer bi bili u 90. godinama sigurno. Ovdje se radi o reljefu kralja Petra Karađorđevića i to se, i bio je postavljen ogroman reljef, znači ako se ne varam 2 metra sa 2, nemojte me držati sad točno za riječ, no glede tog reljefa on se nalazio u samom ulazu u Dubrovnik. Po padu Jugoslavije, kraljevine Jugoslavije, on je maknut, naravno, kao sam spomenik, zbog svoje ideološke naravi, nije bio dozvoljen niti u NDH, niti u SFRJ, pa tako i danas se postavlja pitanje što s njime. I jako je dobar razlog kako gledati na to. Znači, neupitno je da je ovaj reljef umjetnički, kanonski, estetski, vrhunsko djelo Meštrovićeva kiparstva i Meštrovićeve javne plastike u smislu ovog reljefa. Naprosto taj reljef je odlično napravljen, ima izuzetno visoku umjetničku tendenciju i pokazatelj nam je te visoke umjetničke tendencije. No naprosto on je ideološki obojen i on glorificira ovdje Petra Karađorđevića kao nekog oslobodioca Dubrovnika. I svakako, iako je bilo nekih poziva da se taj reljef vrati danas u Dubrovnik, on naravno nije, jer naprosto ne odgovara ideološkim pogledima današnjice, a kao on i zadnjih 2-3 države koje su postale poslije same Kraljevine Jugoslavije. Stoga je jako dobar primjer je li uistinu održavanje pojedinih ideoloških spomenika, a Hrvatska je uistinu prepuna spomenika koji veličaju komunističku totalitarni sustav. I dobro je pitanje ako mogu oni biti, jer možemo vratiti monarhofašizam Jugoslavije, fašizam Italije, ustašofašizam NDH ili čak unutar ono što bi nazvali jugounitarizam Jugoslavije, jer za slobodno društvo koje se smatra antitotalitarnim je upitno jel može ono u javnom prostoru imati javnu plastiku koja je posvećena glorificiranju jedne ideologije. Ja uistinu smatram da dijelo umjetnosti nastalo po narudžbi države, nastalo da glorificira određenu ideologiju, naprosto bez obzira na svoju visoku umjetničku važnost, je neotuđivo od ideologije koju predstavlja. Ono je jednako ideološki satkano, pošto je i umjetnički satkano, tako smatram da po pitanju javne plastike ovaj spomenik treba biti u muzeju, gdje uz jedan povijesni narativ koji objašnjava kako je nastao, znači gdje se ta ideologija kanalizira kroz određene stručne strukture i narativ dozvoljava čovjeku da i pregledava i cijeni umjetničku vrijednost. Isto smatram da se treba i primijeniti na komunističkim spomenicima koji dan danas su u Hrvatskoj, jer oni, iako neki od njih naravno nisu svi, jako malo ih ima visoku umjetničku vrijednost, primjerice od Vojna Bakića neupitno je da imaju visoku umjetničku vrijednost, no svakako oni imaju i visoku ideološku nevrijednost. I jedno i drugo je neotuđivo od samog dijela umjetnosti. Uz pitanje samog herojskog realizma spominjali smo ranije futurizam u Italiji. U Italiji, koja nije provodila radikalne umjetničke zaokrete kroz proglašavanje entartete kunstil degenerične umjetnosti pod vodstvom samog Adolfa Hitlera, u Italiji je bila priča sasvim drugačija. Mussolini, kao i čitavo fašističko društvo, je itekako bio plod modernih i filozofskih i umjetničkih i industrijskih kretanja. Stoga fašizam progovara kroz umjetničke pokrete koji bi uistinu u jednoj Njemačkoj, nacističkoj Njemačkoj, ironično bili prikazani kao entartete kunst. Ovdje sam uzeo
Bertelijevu glavu koja prikazuje nam obris Mussolinijeva portreta u toj dinamici pokreta koja je svojstvena za sam futurizam, no ipak nam govori o tom spoju umjetnosti i ideologije. Ovdje je ona zanimljiva jer nam ne progovara kroz herojski realizam ili socrealizam ili druge oblike koji su bili svojstveni i za i Jugoslaviju i za Sovjetski savez i za nacizam, već u Italiji koja je progovarala jako modernistički kroz svoje stilove, gdje su stilovi bez, gdje su pobornici tih stilskih odrednica ili grupacija bez ikakvog problema i služili ideološkoj, ali tako i umjetničkoj vrednoti. Pa ovdje imamo nešto što je, kako bih rekao, bi u Njemačkoj bilo proglašeno degeneričnom umjetnosti, u fašističkoj Italiji je proglašeno najvišom državnom umjetnosti, što je bila jedna ironija ironičnost tadašnjeg doba. Italija svakako nije ni kaskala za Njemačkom niti SSSR-om po pitanju tog klasicizma lišenog ornamentike ili lišenog viška ili možda najbolje upisano na ogoljenog klasicizma. Ovdje se nalazi palača u euru, često zvana kao kockasti ili kvadratasti koloseum. Mi vidimo, ona je prepuna tih toskanskih lukova. Toskanski luk je isto kod nas jako česta pojava. Možda osobe koje su iz Dalmacije poznaju jako puno vila, kuća. Kod nas malih je zloupotrijebilo ovaj luk, posebice u betonu, do te mjere da je nam nagrdio i obalu. Tako da evo, imate primjer tog toskanskog luka koji je lišen svih elemenata kao što su stup, baza, kapitel, sveden je na svoju minimalističku formu, rađen je u kamenu, veličajući jednu staru klasičniju formu. I ovo je u sferi i arhitekture, i kiparstva, i slikarstva, onog što nazivamo racionalizam. Taj racionalizam naravno više je primjenjiv u kiparstvu i arhitekturi nego što li je u samom slikarstvu, no to je recimo bio talijanski odgovor onome što nazivamo herojski realizam, koji je tada vladao europskim pogledima totalitarnih sustava. Tu su dva kipara koja želim spomenuti, Publio Morbiducci, Alberto de Felici, koji su napravili nekoliko kiparskih elemenata upravo u tom projektu Eura, znači grada koji je rađen za svjetsku izložbu i onog što bi nazvali suvremenim, modernističkim modelom fašističkog poimanja novog grada koji je građen kao pregrađe u Rimu. Ovdje možemo vidjeti dio skulpturalnih formi koje nazivamo Castor i Polideuk, znači radi se o mitološkim likovima i ta forma ništa manje nije strana niti drugačija toliko od one forme koju možemo vidjeti od Arna Brekera ili Meštrića. Evo, zamolio bih samo onaj tko ima uključen mikrofon da ga isključite tako pritiskom u donjem lijevom kutu na taj mikrofon da bude crveno i kosa crta da možemo malo bolje čuti predavanje. I sad dolazimo na tematiku socijalističkog realizma ili totalitarne umjetnosti u ne samo SSSR-u, nego općenito komunističkim zemljama, i tu ćemo isto i naglasiti i Jugoslaviju, te socijalističku Jugoslaviju. Sama forma slično progovara ko herojski realizam na zapadu. U totalitarnom sustavu ovo je bila jedna od omiljenih umjetničkih formi od Staljina. Imamo i sličnu priču kao u nacističkoj Njemačkoj, gdje osoba koja je praktički amater, koja nema razvijeno poznavanje umjetnosti, uzima klasičnu formu jer
s njom jedino može komunicirati, no dolazi do degeneracije te klasične forme i ona biva jako ogoljena, postavljena u jedan narativ koji joj nikako ne odgovara i time dolazi do stvaranja socijalističkog realizma koji je bio namijenjen ponajprije tadašnjoj komunističkoj eliti koji su praktički činili često i neobrazovane osobe i bez četverogodišnje škole koje su odjedanput postajali direktori ili na vlasti mjesnih zajednica i oni počinju preferirati te stileve. Naravno, moramo isto uzeti u obzir, na kratko jest avangarda bila prihvaćena posebice pred Drugi svjetski rat, no Stalin svakako tu udara velik pečat svojim odlukama da ova vrsta stila počinje biti dominantna u komunističkim zemljama. Ovdje možemo isto vidjeti jednu od takvih izložbi koja je bila u Leipzigu, gdje dolaze ljudi, dive se M modelu socijalističkog grada koji ne koristi one socijalističke blokove, to će kasnije kada će se vratiti na praktički Bauhaus koji je odbačen i prihvatiti internacionalni stil i posebice Le Corbusiera, jer ljevica na zapadu, posebice frankfurtska škola marksizma, utječe na arhitekturu i na umjetnost, što kasnije istočne komunističke zemlje prihvaćaju od utjecaja ljevice u zapadnim demokratskim nekomunističkim zemljama. U samim tim komunističkim zemljama, kao što možete vidjeti, sama skulptura pripada socijalističkom realizmu, ona nema nikakve velike umjetničke dubine, niti traži umjetničku dubinu, ona traži realističan prikaz, jer smatraju da kroz alegorizaciju te junačke forme i realizma se ostvariva maksimalni cilj, a to jest lišavanja umjetnosti svih dodatnih aspekata. Tu nema romantizma, tu nema simbolizma, tu nema nadrealizma, jer praktički to su sve pojmovi koji u sebe vežu radnje koje je tada komunistički sustav smatrao nepoželjnima. Oni nisu htjeli da ljudi maštaju, oni nisu htjeli da ljudi razmišljaju, oni su htjeli ponajprije pokorne ljude koji su pak prikazivali da su bili prosječeni. Odjedanput jedan seljak koji obrađuje polje postaje kozmonaut, radnik u rudniku postaje vrsni kemičar. To je njihov bio pojam ideološkog predstavljanja, a to je glorifikacija običnog čovjeka koji odjedanput postaje prosječen. Ponovno uzimamo Nietzschea u filozofiji, znači razbija vlastite okove, postaje nadčovjekom, samo naravno u drukčijem gledištu koji je ipak vezan uz Marksovu i Engelsovu filozofiju, pa također isto i onu filozofiju nastalu od kasnijih ideologa komunizma, posebice lenjinizam kao zaseban trockizam i naravno u konačnici staljinizam. Znači, zbog toga socijalistički realizam jest dugo prisutan komunističkim zemljama, naprosto jer lišava umjetnost elemenata koje pak smatraju nepoželjnima, jer oni žele narod da bude poslušan, a ne narod koji postaje neposlušan kroz različita propitkivanja. Oni u konačnici prosvjećuju, što isto je i u nacizmu slučaj, pa tako i u komunizmu, pa tako i u fašizmu, da se narod prosvjećuje onoliko koliko to odgovara tom ideološkom sustavu i konačnici možda se čovjek liši jednih okova, no u konačnici on ulazi u okove druge. I to svakako umjetnost socrealizma prikazuje, ona je lišena svekakve filozofske dubine, jer ona ni ne traži filozofsku dubinu, ona ima u cilju pojednostavljivanja umjetnosti, da bude vrlo realna, vrlo shvatljiva, a u drugu ruku glorifikacija same ideologije kroz različite glorificirane i klasicizirane prikaze.
Evo, jedan takav jest vojnik osloboditelj koja prikazuje sovjetskog vojnika koji drži malo dijete, razbija okove drugih sustava sa svojim mačem i time on je veliki osloboditelj naroda od fašističke zlovlade. Naravno, komunizam također porobljava ljude, nećemo zanemariti njegovu totalitarističku ulogu. Stoga sam simbolizam ovdje je vrlo, vrlo, vrlo pojednostavljen, jer, kako smo rekli ranije, socrealizam ne traži dubinu umjetnosti, on traži jednostavnost i veličanje jednog ideološke pogleda. Ovdje možemo vidjeti spomenik Staljinu i osloboditeljima u Pragu, on danas više ne postoji, naravno, ako se ne varam. I evo, radi se isto o skulpturalnom i djelomično arhitektonskom spomeniku, nema puno dubine, naprosto sve služi jednoj ideologiji, tu su vojnici koji dolaze, oslobađaju narod, a narod predvodi nitko drugi nego drug Staljin i stoga on je sve prisutan u javnom prostoru, on postaje sve prisutan u privatnom prostoru i naprosto umjetnost služi u tom smislu jednoj ideologiji poslušnosti. Ono, ovdje umjetnički radovi nemaju neku dubinu, oni imaju, što je neupitno, izvrsnu tehničnost i u smislu akademističkih kanona tehničku razrađenost, ta djela su jako dobro nacrtana, ta djela su jako dobro modelirana, ta djela su jako dobro skulpturirana, znači oni su tehnički izvedeni u sferi tog realizma do kvalitetne razine, pa čak i u nekim slučajima savršenstva, ali u umjetničkom smislu oni su plošni, lišeni su toga, jer nije niti njihov bit da imaju dubinu, jer dubina se smatra nečim neprihvatljivim, jer kako smo ranije rekli, umjetnost u službi ideologije ocrtava ideologiju i ona služi za potrebe te ideologije. Ranije sam spomenuo prihvaćanje avangarde u Rusiji i evo ovdje možemo vidjeti spomenik trećoj internacionali koji nikad nije zaživio, naravno radi se o samom modelu i ovdje možemo vidjeti jake avangardne duboko umjetničke pokrete koje možemo isto bez ikakvih problema pojednačiti sa radikalnim avangardnim pokretima 20. godina u zapadu sa Dišampom i dadaistima. Ovdje je naravno ruski odgovor, ovo kasnije zbog Staljina biva odbačeno i zamijenjeno svojim, jer rana pretpostavka koja je išla prilikom same bolševičke revolucije, moramo uzeti u obzir i karakter te revolucije. Prvo, tu revoluciju su provodili lijevi intelektualci, da bi kada je došao SSR na vlast, došlo do velikih čistki, pogotovo nakon smrti Lenjina, i dolazi do tih slučaja da komesarima, direktorima, ravnateljima postaju osobe koje su čak i nepismene, i zbog toga dolazi do naglog pojednostavljenja ne samo društva, društvene komunikacije kroz arhitekturu, pa tako u konačnici i u kiparstvu i slikarstvu i zbog toga dolazi do tog prihvaćanja socrealizma. I evo, ako se slažete, ja bih pustio kraći dio dokumentarca o Ivanu Meštroviću, kog ćemo upravo uzeti kao hrvatskog pandama tim totalitarističkim ili ideološkim velikim blokovima, pa evo jedan zanimljiv dokumentarac o njemu. Poznati kipar Ivan Meštrović primio je pismo iz Amerike.
Zamolio bih samo nekog da mi potvrdi, jer možete čuti zvuk na snimci o dokumentarcu o Meštroviću. S moje strane se čuje. U redu, evo puštam pa ćemo malo na preskokce neke zanimljive dijelove. Dragi Ivane, ne smatraj ovo što ti predlažem nipošto neumjesnim. To je od veoma velike važnosti. Radi se o tome da se dadeš filmirati. Pismo precizno opisuje koje prizore treba snimiti, pa se tako snimatelj upućuje i u Dalmatinsku zagoru. Pisac dalje razvija svoje misli. Balkanski poluotok, još uvijek romantični dio Europe, u povijesti nekoliko puta bio prizorištem vraćanja civilizacije i visoke kulture na primitivni način života i mrak. U Otavicama, selu na granici Mletačke Dalmacije i Otomanskog carstva, Meštrović je odrastao u hajdučkoj obitelji, koji su se generacijama borili s Turcima. Ivan je odrastao uz narodne pjesme koje je slušao od djeda Guslača. Otac, jedini pismen u obitelji, naučio ga je čitati Svetog pisma, koje mu je potajno dao neki fratar, jer da to profan ne smije čitati. Autor pisma posebno traži da se Ivan snimi s majkom. Do nas su došli samo ostaci filma. Ubrzo nakon snimanja, Ivan Meštrović krenuo je na veliki put u Sjedinjene Američke Države. Ondje ga je očekivao i pisac pisma, novinar Milan Marjanović, koji je mitsko-poetski oblikovao Meštrovićevu životnu priču. U Zagrebu, Meštrović živi u kući na Gornjem gradu, koju je kupio nakon završetka rata 1919. i adaptirao prema vlastitim zamislima. Dok prolazeći kroz atrij možemo naslutiti da ovdje živi umjetnik, unutrašnjost kuće prije bi odgovarala nekom bankaru ili industrijalcu. Uljeni portret vlasnika je na zidu, a tu je i skulptura supruge koja uči sina moliti. I strop spavaće sobe u prikladnim je freskama. Ivan Meštrović, jedan od najpoznatijih kipara prve polovice 20. stoljeća, posebno se ponosi poznanstvom s Rodenom. Odmah pokraj kuće, Meštrović je sagradio atelijer u kojemu je provodio najviše vremena. Here we see him modeling in clay, but like Michelangelo, he often cuts directly into the crude stone. His face reveals the sturdy power of his peasant origin, as well as the dreamy idealism of the artist and patriot. For Ivan Meštrović, through his sculpture, has revived the wonderfully rich legendary history of his race. It was this harking back to the folklore of his people for his inspiration, which made him a national idol, and the power and freshness of his work soon brought him fame beyond the boundaries of his native land. His figures are startling, and often anything but beautiful, but even his critics admit the sincerity and vitality of his genius. Kralj Aleksandar, kad bi došao u Zagreb, on bi stanovao u Visokoj ulici. I on bi došao iz Visoke ulice u Mletačku ulicu pješice. Došao bi sam. Ja sam se popeo na, sa onim stubama drvenim i gledao kroz onu ogradu. Moj otac je sjedio blizu prozora, sa druge strane je sjedio kralj Aleksandar koji isto bio u civilu. Oni su se razgovarali i pušili su. Bio je sunčan dan i sjećam se da sam vidio di se dim polako diže u zrak. Nakon što je uveo diktaturu, kralj češće posjećuje Zagreb. Građani Zagreba očekuju kraljev prolazak. Većinom su to državni službenici i školska djeca. I jedni i drugi nemaju izbora. I tu su da pokažu kako je kralj popularan. I ovaj put kralj Aleksandar posjetio je Ivana Meštrovića, kojega je toliko cijenio da mu je ponudio mjesto predsjednika vlade. Meštrović je to
odbio. We meet him in his home in Zagreb, Yugoslavia, with his youngest daughter. Like most daughters these days, she doesn't seem in the least awed by her famous father, who obviously adores her chubby little round face and quaint peasant pigtails. The severe classic beauty of Madame Meshtsovich has left its influence on much of his work, and this intimate glimpse of the artist surrounded by his family gives us the measure of his sincere simplicity, which is one of the great virtues of his art. Kuća je sa susjednom kućom dijelila zajedničko dvorište pregrađeno zidom, a život u kući, atelijeru i dvorištu u Mletačkoj ulici broj 8 bio je neprestano izložen pogledu s prozora susjedne kuće. Doista, jedna je žena svakoga dana sate provodila promatrajući zbivanja u susjedstvu. I to nije bila obična susjedska znatiželja. Možda mi je bilo, ne znam, 7-8 godina. Bio sam u kuhinji u Mletačkoj 8, bio sam blizu prozora i kraj mene je bio moj stariji brat Tvrtko, kojemu je bilo 5,5 godine više nego meni. I neka gospođa je prolazila ispod prozora i Tvrtko je kazao, to je žena našega oca. Kakvu je tajnu krio poznati kipar koji se toliko trudio voditi običan obiteljski život? Tko je bila Ruža Meštrović, kako se zvala osoba skrivena iza zavjese u susjednoj kući? Stubama divovske zgrade Bečke likovne akademije 1901. Popeo se mladi Ivan Meštrović. Meštrović je bez osnovne i srednje škole i bez dobrog znanja njemačkoga i, kako mit prenosi, u crvenoj dalmatinskoj kapi prošao prijamni ispit na kiparstvu. 6 godina poslije njega, jedan drugi outsider neće proći prijamni ispit. To je bio Hitler. Prvi profesor bio mu je Edmund Helmer. Njegov spomenik Geteu, smješten nasuprot ulazu u akademiju, Meštrović je zasigurno morao vidjeti. Također, Helmer je na zabatu zgrade parlamenta izradio niz alegorijskih figura koje predstavljaju različite pokrajine Habsburškog carstva. Kako se Meštrović snašao na akademiji, koju je Oskar Kokoška opisao kao mjesto kamo ljudi dolaze odjeveni u baršun i beretke da bi ih smatrali umjetnicima, te kao utočište konzervativaca? Fotografija iz 1905. pokazuje gnjevnog mladića izdvojenog od ostalih studenata. I on je to svoje vlaško osjećao s jedne strane kao kompleks manje vrijednosti, neintelektualca ili prezrenoga čovjeka koji dolazi u grad sa hrpom voća, povrća, drva ili šta ja znam, a s druge strane ga osjećao kao jednog epskoga junaka koji bori se za opstanak i vjere i naroda svoga protiv Turca i tako dalje. Kako je u mitu o Meštroviću u radu naglašavano, djetinjstvo i mladost proveo je kao pastir, čuvajući stada ovaca na planini Svilaji u dalmatinskom zaleđu. Pritom je rezbario u drvu pribor za jelo, Isusov lik ili pojedine ljude iz svoga kraja. Navečer bi gledao zvjezdano nebo i slušao narodne pjesme. Otac mu je bio priučeni majstor i klesar, pa je u selu Stare Otavice sam podigao kamenu obiteljsku kuću. Samo uvjereno je o tome uklesao ploču iznad vrata. Glava iznad vrata podsjeća na glave postavljene na katedralu u Šibeniku, renesansnog kipara Jurija Dalmatinca. Prema mitu, to su bile prve skulpture koje je desetogodišnji Ivan vidio, prvi put posjetivši obližnji Šibenik. Mnogi su si i poslije pripisivali zasluge u otkrivanju i potpomaganju talentiranog pastira. Majka je vjerovala u njega odmah nakon što se rodio. Neka gatara navodno joj je prorekla veliku budućnost za sina. Od tada bio je pošteđen teškoga rada da bi sačuvao ruke. Njegove radove netko je izložio u seoskoj gostionici.
Poduzetnik Ludvig Koenig, vlasnik rudnika u Siveriću, priložio je znatniju svotu. Možda mu se dopala bista cara Franje Josipa, koju je Ivan izradio po novčiću, i predložio da Meštrović pođe u Beč na višu umjetničku školu. Mnogi su se tih godina slijevali u Beč iz svih krajeva mnogonacionalne carevine. On je vrlo brzo savladao njemački jezik, on je vrlo brzo savladao, naravno, ono što se od njega zahtijevalo na jednoj takvoj umjetničkoj akademiji, a to su kiparske tehnike. Dakle, to je doista išlo munjevito. Drugi talent je da je osjetio bilo vremena. On je po temama koje obrađuje na tim svojim ranim figurama parirao tadašnjoj umjetničkoj klimi samog Beča. Fotografije pokazuju da je Meštrović brzo učio pravila igre. U Sokolskom klubu Ivan upoznaje Ružu, jednu od četiri kćeri Maksimilijana i Tereze Klein. Ruža je rođena u Višnjici pokraj Varaždina, gdje je njezin otac držao trgovinu. Početkom stoljeća, želeći djeci pružiti bolji život, Kleinovi, kao i mnogi drugi, evo, preskočit ćemo neke elemente, naravno ne možemo gledati cijeli dokumentarac, čisto na one zanimljive dijelove o njegovom umjetničkom stvaralaštvu. Umjetnici iz secesije bili su kozmopolitskog duha, okupljajući umjetnike iz svih krajeva monarhije. Secesiju su stoga podupirali i vlast i car. Paradoksalno, stara Habsburška monarhija podupirala je modernu umjetnost. Klimt je najpopularniji umjetnik svoga vremena, zbog polemika oko svojih alegorijskih slika, ali i kao portretist bogatih bečkih krugova. Na poticaj profesora Helmera i Meštrović izlaže na izložbama secesije. Bolest i smrt česte su teme, a i čest motiv Klimtovih dijela. Glas o Meštrovićevu uspjehu objavljen je i u Zagrebačkom Tisku, a javlja se i Kršnjavi. Izbor vaših temata je doista originalan. U tom nema pameti ako prikažete djevojku koja je od onaniranja krepala. Takovu gadost mora gledati liječnik. Umjetnik ne treba da svoje vrijeme troši na takovo što. Zdenac života dobio je počasno mjesto u središnjoj dvorani na izložbi secesije 1906. i danas se smatra prvim Meštrovićevim remek dijelom. Odliven u bronci 1912. postavljen je u Zagrebu ispred zgrade kazališta. Poznatu zgradu secesije najizdašnije je financirao Karl Wittgenstein, najmoćniji industrijalac Austro-Ugarske monarhije, vlasnik je nekoliko palača u središtu Beča. Kako je došlo do toga da se siromašni Meštrović 1908. popne ovim monumentalnim stubištem, ostaje nepoznato. Wittgenstein se obvezuje da će ga pomagati tijekom 2 godine, te naručuje radove za svoju palaču. Najvažnije je dijelo Izvor života. Bilo je u Wittgensteinovoj palači koja je teško oštećena za bombardiranje u Drugom svjetskom ratu, pa je poslije morala biti srušena. Meštrović je fontanu pronašao u nekoj staretinarnici, otkupio i darovao Drnišu. On se u Beču kretao naravno u društvu naših ljudi, naših studenata, koji su uglavnom bili iz Dalmacije, i ono što je bilo zajedničko svima, to je bila jedna duboka verzija prema Austro-Ugarskoj, i smatrali su da je ona glavni krivac što je Dalmacija u tako teškom stanju. Rušenjem srednjovjekovnih bedema i izgradnjom ringa, Beč je na prijelazu stoljeća dovršio pretvorbu u modernu metropolu 50-milijunskog carstva, kojemu je na čelu bio ostarjeli udovac, car Franjo Josip. Romantično bilo.
Poraz srpske vojske u bici s Turcima na Kosovu 1389. ostao je u sjećanju balkanskih naroda kao središnji i traumatični događaj. Gubitak nezavisnosti, zaostalost i izoliranost, višestoljetno stanje pograničnih sukoba ili rata pripisivani su nesretnom ishodu ove bitke. Od 1907. sljedeće tri godine u Parizu Meštrović izrađuje više od 50 kipova koji su trebali biti dio zamišljenog vidovdanskog hrama. Moj narod i mene do sada su smatrali barbarskima, da pripadamo inferiornoj rasi. Bog toga ne vjerujem u europsku kulturu. Godine 1911. nizom izložbi Italija slavi 50 godina ujedinjenja. Meštrović i umjetnici iz Dalmacije morali bi izlagati u austrijskom i mađarskom paviljonu. No oni to odbijaju i objavljuju da će izlagati u paviljonu Kraljevine Srbije. Mađari popuštaju i na kraju nude Hrvatima ravnopravan tretman. Ali bilo je kasno. Srpski je paviljon izgradio arhitekt Bajalović prema Meštrovićevoj zamisli. Paviljon je otvoren u prisutnosti italijanskog kralja, a skulpture namijenjene vidovdanskom hramu, isticanje elementarnog i arhaičnog, iznenadilo je mnoge posjetitelje, neke oduševilo, a neke odbilo kao barbarsko. Meštrović je dobio prvu nagradu za skulpturu. Stručni tisak časti ga nazivima otkrivatelj, nadahnitelj, učitelj, gorostas. Hrvatski i srpski tisak pišu euforično o Meštrovićevu uspjehu, a slavi se i u Otavicama, gdje otac i majka primaju mnogobrojne čestitare. Samo rijetki u Hrvatskoj zamjeraju Meštroviću da je zatajio svoje hrvatstvo. Ivan gradi kuću u Otavicama, gdje s ružom provodi ljeta, ali žive u Rimu. Uz domovinu, Italija je bila zemlja u kojoj se najviše osjećao kod kuće. Ujutro čim ustanemo, idemo u atelje. U podne dođemo kući, najedemo se, pa opet u atelje sve doveče, dok se ne vidi više raditi. Tako svaki dan. Čujem da si se odlučila mladenu braće države. Za novinare pripremljena je Meštrovićeva biografija, koja naglašava skromno seljačko podrijetlo. A poznati fotograf Hope izradio je portret koji treba sugerirati kako je riječ o osobi koja spaja genijalnost, slavensku mističnost i domoljubni zanos. Izložba skulptura kosovskog ciklusa otvorena je sredinom 1915. u Londonskom muzeju Victoria and Albert. Predstavnik Britanskog ministarstva vanjskih poslova istaknuo je: nama se godinama govorilo da Njemačka stoji između Europe i barbarizma slavenskih naroda. Među uslugama što će ovaj rat učiniti čovječanstvu, bit će jedna od najvećih oslobođenje jugoslavenskog naroda i jugoslavenske rase za njihov prirodni razvitak. Na otvorenju nije bio veleposlanik Kraljevine Srbije, prosvjedujući tako što je na plakatu stajalo da je Meštrović jugoslavenski, a ne srpski umjetnik. Ante Trumbić je smatrao da je najvažnije da nastane nova država u koju će se onda postepeno urediti ovo i ono pitanje. Svakako da je zamišljao da to bude demokratska, ustavna država, ravnopravna država, a Frane Supilo, on je smatrao da bi sve to trebalo ranije dogovoriti, prije nego se osnuje sama država. Meštrović je prepuštao političarima da tako kažemo, skroje tu državu, odnosno da odrede kakva će ona biti. A on je bio na neki način posrednik između i Trumbića i Frane Supila. Po svršetku rata formirana je Kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca. Istra nije u sastavu nove države, granica je na Riječini, ali Dalmacija jest. Razočaranja se možda uz veliku je državnu pompu otkrivena splitskome peristilu. I on je napravio dva Indijanca, jer je on tim Indijancima gledao borbu naroda za opstanak, kao što je borba vlaja naših takozvanih, ili vlaja ono posprdno, je bila prezrena u gradu,
pa čujte, gledajmo Dubrovnik, jedan Držić i tako dalje, oni se rugaju sa onim Hercegovcima koji dolaze u grad. Dakle, taj odnos je bio uvijek malo čudan. I on je, to je s jedne strane bio njemu kompleks, a s druge strane bila mu je snaga da dolazi iz te sredine. Jednog Kraljevića Marka jedan gospodičić ne bi mogao napraviti. Divovski lik prijetećeg svećenika, koji u ljevici drži glagoljašku knjigu, spomenik mitskom srednjovjekovnom biskupu Grgu Runinskom, uz veliku je državnu pompu otkriven na splitskom peristilu. Veličan je kao borac za narodni jezik, hrvatstvo, pa čak i jugoslavenstvo. Ujedno njegovo je postavljanje drugoj strani Jadrana trebalo poslati snažnu poruku tko je suveren na istočnoj obali. Sve naše lepe nade, sve želje i svi snovi za narodom i državom za koje smo radili otkad pamtimo i kojima smo posvetili cijeli svoj život, prekinuti jednim udarcem i za dogledno vreme pokopani. Glasi dio izjave čije su potpisnik bio i Meštrović, izdane povodom ubojstva Stjepana Radića i uvođenja diktature kralja Aleksandra. Časopis Nova Evropa, koji je objavio izjavu, bio je zabranjen. 1928. u Beogradu na Kalemegdanu podignut je pobjednik. I Supilo, i on, i Trumbić, i ostali, oni su smatrali ili vjerovali da će u Jugoslaviji da će postojati ravnopravnost, to jest da će Hrvatska imati veća prava u Jugoslaviji nego što je imala u Austro-Ugarskoj, ne? A onda mjesto da su, da se Jugoslavija pretvorila u jednu ravnopravnu državu, pretvorila se u Veliku Srbiju. Ja sam se preselio na Dedinje i izgradio vojarne oko moje vile da bi mogao raščistiti svoje račune s Beogradom, u slučaju da Beograd jednoga dana ustane protiv solucije koja bi konsolidirala državu. Povjerio je Meštroviću svoje nepovjerenje u podanike kralj Aleksandar. Kralj, čiji su godišnji prihodi procjenjivani na ondašnjih $1,000,000, osobno je nadzirao izgradnju i uređenje kompleksa na strateškoj uzvisini iznad Beograda. Na samom ulazu u palaču nalaze se dvije vaze, koje Meštrović najvjerojatnije izradio još 1909. za Wittgensteina. Kralj je htio stvoriti predstavu jugoslavenskog identiteta, ozbiljno poljuljanog tih 30. godina. Jugoslavenska je nacija bila zamišljena kao praiskonska drevna zajednica, čiji korijeni sežu duboko u prošlost. A Meštrovića je kralj cijenio zbog dara kojim je prevodio epsko u plastično. Tako se tu našao i Miloš Obilić, proslavljen u Rimu 1911. Kralj je sfingu koja se trebala nalaziti u pristupnoj dvorani nikad izgrađenog vidovdanskog hrama postavio iznad bazena. Nije ostalo zabilježeno kako je bilo brčkati se ispod ovog čudovišta. Kralju se sfinga izgleda dopala, pa je minijaturnu brončanu verziju držao u radnoj sobi. Meštrovićev autoportret nalazi se u Kraljevoj knjižnici. Nasuprot samom glavnom ulazu u palaču smještena je skulptura Hrvatska povijest. Njenim je otkupom kralj, svjestan rastućeg nezadovoljstva i razočaranja zajedničkom državom, valjda želio poručiti da je spreman poštovati različitosti u Jugoslaviji. Hrvatska je ljubomorna na svoju nezavisnost. Ona želi slobodno razviti svoj rasni i kulturni geni i igrati svoju ulogu u modernoj civilizaciji. Hrvatska neće moći disati ni živjeti po svojim pravima i željama ako ne postigne autonomiju. Izjavio je Štruvić 1933. u pariškim novinama. Čim je stigao u Zagreb, saznao je da je kralj strahovito ljut zbog članka, pa je pohitao u Beograd. Dugo su se razgovarali, imali probleme. Još prije početka izgradnje palače, u Otavicama, na neobičnoj uzvisini, usred polja, Meštrović gradi obiteljsku grobnicu. Inzistirao je na nazivu Crkva Presvetog Otkupitelja, nikako mauzolej.
veliki umjetnici su bili većinom narcisoidni. Meštrović je, na primjer, prikazujući sebe u mladosti, on je isto, a kašnije, uvijek jedan stav imao, znate, imao je jednu malo samoljubiv jedan stav, kao autoportrete kad je radio, jeli. On je, pa pazite, ako je čovjek cijenjen toliko da ga slave u svijetu, da ga slave u domovini, da ga smatraju jedino prvih umjetnika toga doba u svijetu, jeli, on si može malo i umisliti. Meštrović je poslije zapisao kako mu je jedan od policijskih agenata otkrio da je kuća bila pod nadzorom još od 1919. i prijateljski ga upozorio da uništi kompromitirajuće dokumente. Zahvaljujući upozorenju dobročudnog kajkavca policajca, moja je peć preko noći progutala hrpe papira i pisama vrijedne uspomene. Vlasti ga utamničuju pod optužbom da je htio pobjeći Englezima preko Španjolske. Jednoga je dana pred vratima tamnice čuo da će ga zatući čekićem za 8 minuta. U tom času nisam više vidio svod moje ćelije, nego veliki sivi mrak na komu se je u sredini pojavila jedna točka. Ja sam toga časa stekao uvjerenje da sam uhvatio vezu sa svesilom, te sam sjeo na slamnjaču mirno. Tada se je začuo zvuk telefona. Pomilovao ga poglavnik, a 3 minute falilo. Nakon 4,5 mjeseca, postaran, izlazi iz zatvora. Pušten je na pritisak iz Vatikana, ali i njemačkih kulturnih i vojnih uglednika. Putovnicu mu je osobno morao potpisati Ante Pavelić, pa je tako u lipnju 1942. doputovao u Veneciju. Marta Kurobasa, Meštrovićeva majka, ovjekovječena kao hrvatska povijest, ovaj put odlivena u gipsu, našla se na izložbi 23. Venecijanskog bijenala u hrvatskom paviljonu. Sudjelovanje na propagandnoj izložbi bila je cijena izlaska iz Hrvatske. Duče mu je ponudio talijansku putovnicu jer je Dalmacija bila anektirana Italiji. Ja vam kažem da nikada neću putovati s talijanskom putnicom. To će Duče razumjeti. Ne vjerujem poslije svega što se odigralo od početka zajedničkog života, a nada sve što se skoro odigralo još se odigrava, da je moguć neki sporazum za održanje zajedničke države. Odgovorio je na pitanje o budućnosti Jugoslavije Alenu Dulsu, izaslaniku predsjednika Roosevelta. U Chicagu skulpture Indijanaca podsjećaju na dane najveće Meštrovićeve slave. Jedan sat vožnje od Chicaga. Evo, zahvaljujem se na pregledu. One koje zanima gradića South Bend, sam dokumentarac, mogu se javiti u poruci meni ili Dini, a mi ćemo im proslijediti poveznicu. Evo i možemo sad zaključiti konačni dio. Znači, došli smo do jednog jako aktualnog pitanja o kojem smo malo i raspravljali, a to jest tih Indijanaca. U Chicagu, ako malo pogledate na Google slike, možete i vidjeti dok su se ljevali da su izazvali u Zagrebu jako velik interes, pa njihov put do SAD-a u istinu bio je Meštrovićev velik trenutak. No ono što jest kod njih problematično i što je jako aktualno pitanje općenito javne plastike jest i veza ideologije sa samim autorom, veza ideologije sa samim dijelom i je li to moguće razlučiti i kako se u budućnosti odnositi prema dijelima povijesnima, bilo nepoželjnih ili poželjnih ili neutralnih režima koji su prethodili suvremenim društvima, posebice onima koji su promijenili svoj svjetonazorski narativ naspram povijesnih režima. Stoga evo, zahvaljujem se na pozornosti, odradili smo tijekom ove radionice jedan velik pregrš dio koji je upravo kroz sferu totalitarnih režima i umjetnosti od vremena Drugog svjetskog rata nas uveo u jednu suvremenu problematiku, a to jest javne plastike. Nju možemo i vidjeti i kroz pitanje primjerice postavljanja zadnjeg spomenika Franje Tuđmanu u Zagrebu,
novog, drugoga ili trećeg već oltara domovine koji je postavljen, koji otvaraju istu tu problematiku i kako odnositi se upravo prema tim spomenicima kao ideološkim obojenima i jel će možda buduće generacije, ako promijene svoj svjetonazorski narativ, moć ih opravdano srušiti ili oni trebaju ostati na svom mjestu, kao što onda i mi kao društvo trebamo i one iz komunizma ili ranih razdoblja ili vraćati natrag ili održati ili micati. To je svakako jedna jako aktualna tema na koju svako ima pravo mišljenje, ne samo struka, i tu pozivam sve da isto i svoj oblik vida prema javnoj plastici ne samo imaju i gaje, već i slobodno javno iznose, jer smatram da svako društvo, posebice svako suvremeno i slobodno društvo, ima pravo raspravljati o sustavu vrijednosti koje dijeli među sobom i javnoj plastici koja odražava te ili ne odražava te iste vrijednosti. Evo, otvorio bih sada isto i dio vezan uz pitanja. Ako imate neko pitanje, slobodno možete postaviti. Ja sam evo ovdje i otvoren sam svim vašim pitanjima. Evo imam ja pitanje jedno. Evo može, slobodno. Ako je spomenik nastao u totalitarnom sistemu i služio je to totalitarnoj ideologiji, da li je pravedno da on u antitotalitarnom društvu dalje postoji i predstavlja tu ideologiju? Evo, dobro pitanje i svakako aktualno. Možemo dati dvojni odgovor, i da i ne, i oba će svakako biti točna, no ja neću se podložiti, to ajmo nazvati, neutralnom pogledu u kom smislu ne bih htio ili bojao se iznijeti svoje mišljenje. Ja smatram da spomenik koji je nastao od ideologije i stoji u službi jedne ideologije, ne otuđivi od toj ideologije. Da bi taj spomenik ostao u javnom prostoru, potrebne su intervencije koje mijenjaju njegovu ideološki narativ. Primjerice, ako imamo neki velebni spomenik, primjerice nekom ustanku komunističkih partizana, što smatram, sad je ovisno kako to smatram u današnjem društvu, ili primjerice spomenik Titu, on može ostati u javnom prostoru uz nekakve adaptacije koje bi omogućile da se uz njega postaje ili spomen dom, spomen kuća, ili spomen izložba, ili spomen plakati koji će učiti o žrtvama tog totalitarnog režima, o negativnostima tog totalitarnog režima. Jer ako spomenik ostavimo bez adekvatne naracije, on čini svoju prvotnu ulogu, a to jest veličanje jedne ideologije. Ako mi smatramo tu ideologiju negativnom i nepoželjnom za jedno slobodno društvo, taj spomenik mora imati naraciju koja nas uči. Dobar je primjer u tijekom denacifikacije. Vi imate čitave komplekse iz nacističke Njemačke koji su danas, i sa svastikama koji su u javnom prostoru, i oni dan danas postoje. Ali te zgrade su pretvorene u muzeje, galerije koje se primjerice bave temom holokausta i nacističkih zločina. Znači, ti spomenici nacizmu imaju adekvatnu antinacističku narativ i uče ljude o zločinima tog režima. Mislim da je to dobar primjer koji možemo primijeniti u javnoj plastici u Hrvatskoj za one spomenike koje želimo ostaviti u javnom prostoru. Ako su manji formata, postave se uz njih paneli koji nas uče o tom totalitarnom režimu. Ako su veći spomenički, kao primjerice od Bakića na Petrovoj gori, onda se otvore spomen dom žrtvama tog režima, kako bi taj sam spomenik izgubio ili ublažili njegovu ulogu veličanja tog totalitarnog režima ili ideologije. Evo, nadam se da ste zadovoljni odgovorom. Razumio sam odgovor, hvala. Evo, hvala. Ima li još netko pitanja možda? Evo, imam ja. Ja bih postavio pitanje, zašto je Meštrović toliko portretirao seljake iz Zagore? Zašto su mu bili tolika inspiracija? Evo, osim što je sam iz Zagore, i naravno tu se identificirao i ono što ste čuli u dokumentaru, taj njegov prkos, moramo uzeti u obzir umjetnost tog doba.
hrvatski umjetnici u Austro-Ugarskoj, posebice koje često spominjem i smatram jako kvalitetnima, a kod nas jako zaboravljenima, kao što su Rendić, oni su veličali hrvatski intelektualizam. Jugoslavenski odgovor je bio pak drugačiji. On nije htio se vezivati uz povijest, plemstvo i sve koje je bilo dolazilo iz te Austro-Ugarske. I kako su počeli iz pepela, mogli su i graditi jedino na tom pepelu. Jer kako Anton Radić je primjerice po meni jako ružno opisao seljacima, kada je rekao hrvatskim seljacima u jednom govoru u Slavoniji, rekao je da oni ne bi trebali govoriti o junacima naše prošlosti, jer to su plemići, da to nisu, da hrvatski seljak nije Hrvat, iz razloga jer njihovi djedovi poznaju samo blato pod kojima su gonjeni i ništa drugo osim toga blata. I takav je način bio tog jugoslavenskog promišljenja. Isto što su dijelili braća Radić, što su dijelili i Trumbić, to je svakako dijelio i Meštrović. Oni su većina se kasnije razočarala u određenoj mjeri u taj sustav kojeg su sami stvorili, no kada su ga stvarali, oni su morali početi od nule i onda su gledali prikazati tog nekog mitskog Jugoslavena, dinarida, čvrstih dinarskih obilježja, goroštaka s kamena koji praktički prkosi velebnim Germanima, velebnim Italima, velebnim narodima zapada. Znači, to je bilo stvaranje i te neke određene mitologije Jugoslavena kao antičkog i praantičkog naroda, to se i vezalo i uz ilirsku i prailirsku ideju i zbog toga je išlo ka tome veličanju. Znači, naprosto oni nisu mogli imali ideale u velikim junacima ko što mi imamo u Zrinskima, ko što mi danas imamo u Borojeviću, ko što mi imamo u generalima, junacima ratova protiv Osmanlija. Oni nisu to htjeli povezati, pa su onda morali početi od nekudje, kad nemaju iz ničeg početi, onda su uzeli tog nekog seljaka koji je praktički postao anonimni prikazatelj ultimativnog jugoslavenskog nadčovjeka, ponovno povezivajući se na Nietzschea. Evo, nadam se da ste zadovoljni odgovorom. Evo, ima li još netko pitanje možda? Evo, možete slobodno i bilo koji sferi. Ako može. Kad smo već kod Meštrovića, kako bi njega mogli svrstati? Gdje bi ga mogli svrstati? Je li on ideološki ili je totalitarni umjetnik? On svakako jest ideološki totalitarni umjetnik. Stvar je u tome da nakon Drugog svjetskog rata i nakon komunističke Jugoslavije, on se percipira kao manjim totalitarnim umjetnikom naprosto jer su ova dva režima, ideološka režima, nadišla i po zločinima i po totalitarizmu, taj monarhofašizam ili jugounitarizam Jugoslavije. On jest produkt te ideologije, on je bio dvorski kipar Karađorđevića, on je za vrijeme još postanja Austro-Ugarske se izjašnjavao kao umjetnik Srbije, smatrajući Hrvate i Srbe plemenima istog naroda. Znači, on je apsolutno u svojoj sferi bio ideološki vezan uz tu ideologiju i bio je totalitarni umjetnik jedne totalitarne države, koja naspram kasnije NDH i SFRJ je bila manje totalitarnija, ali ipak u konačnici jest bila totalitarna država, što je neosporno. Zbog toga se često zaboravlja taj njegov narativ, jer kad se tražilo neke velikane i heroje Hrvatske 20. stoljeća, htjeli smo izbjegnuti komuniste, htjeli smo izbjegnuti ustaše, e pa onda ostali su ovi stari Jugoslaveni ili unitaristi ili monarhofašisti. Upravo zbog toga se i njega u određenoj mjeri jako i rehabilitiralo, a naposer je rekao i ne komunizmu i ne ustaštvu, jer je proveo svoj život kasnije u SAD-u. Upravo zbog toga je on u određenoj mjeri ne rehabilitiran samo nego prihvaćen od današnjeg društva, ali to ne mijenja povijesnu činjenicu da je on bio dvorski kipar Karađorđevića, da je bio jedan od ideoloških tvoraca jugoslavenske ideje i da je ostao pri njoj do samog kraja. Evo, nadam se da ste zadovoljni odgovorom.
Ima li još neko možda pitanje? Evo, ukoliko niko nema dalje pitanje, ja ću vam samo postaviti preporučenu literaturu. Evo, samo ćemo još odvrtiti nekoliko primjeraka. Augustinčić, s kojim ćemo početi u sljedećem predavanju vezano uz hrvatske umjetnike, vam je primjer tog ideološkog umjetnika kojeg možemo interpretirati kao sve ideološkog. Ovdje je njegov znamenit portret Ante Pavelića. Ovdje je on kako radi portret Josipa Broza Tita. I ovo je njegov najpoznatija skulptura Josipa Broza Tita koja je izložena u Kumrovcu. Znači imamo i pojam sve ideoloških umjetnika koji su itekako mogli se prilagoditi bilo kojem totalitarnom režimu. I stoga njegov osobni stav Augustinčić jest da on nije bio totalitarni umjetnik, ali je bio u službi totalitarizma. Tako da su njegove javne plastike prepune totalitarnih obilježja i za njih je potreban teški rekonstrukcijski narativ da bi ih se smjestilo u javni prostor bez da veličaju ideologiju u čije ime su stvoreni i u čije ime su namijenjeni. Evo, nadam se da vam je bilo zanimljivo predavanje. Imate li još kakvo pitanje ili možemo evo završiti sa konačnim dijelom? Evo ga, ako je to sve, zamolio bih samo Dinu da pozdravimo sve. Sutra će biti predavanje u 5 sati, nadam se da se vidimo u jednakom broju. Sutra ćemo se baviti umjetnosti poslije Drugog svjetskog rata i u zadnjem danu predavanja imat ćete recentnu hrvatsku modernu umjetnost i moći ćete usporediti sa sutrašnjim predavanjem i učit ćemo znači u apsolutno suvremenu problematiku i vidjeti što nama nudi kiparstvo današnjice i stilski i tehnički i tematski kao zanimljivost i odgovor, pa i evo, kažem, u današnjem pogledu javne plastike i problematike koncipirao sam današnje predavanje da nam otvori jedne aktualne teme da i sami možete i raspravljati i vidjeti problematiku koja evo trenutno je u SAD-u i veže se uz spomenike od Meštrovića, a isto tako kod nas je duga priča o totalitarnim spomenicima u Hrvatskoj, posebice onima iz komunistima koji jako brojčano su prisutni u našem javnom prostoru. Evo, zahvaljujem se svima na pažnji, evo zamolio bih Dinu da vas sve pozdravi i vidimo se, nadam se, sutra u istom broju. Zahvaljujem, laku noć. Ante, zahvaljujem se na predavanju, također se zahvaljujem. Laku noć. Laku noć. Hvala. Hvala Bog. Hvala. Zahvaljujem se svim sudionicima i vidimo se u zadnjih danima ovog tjedna u 5 sati i nadam se u ovom istom broju. Pozdravljam sve i vidimo se.